Iza Dinke Kulić, iznimno nadarene odbojkašice vinkovačkog Dibro Betona, sezona je puna afirmacije. Nizala je zapažene uspjehe u dvije klubske selekcije, što naprosto nije moglo proći neopaženo kod izbornika juniorske reprezentacije. Pa prvo smo s klubom kao seniorka osvojila je 4. mjesto u državi, zatim smo prošli na državno kadetsko gdje smo bile 4. te izgubile smo od Osijeka u polufinalu, a onda je došla je nagrada za najboljeg napadača Hrvatske i eto tu je reprezentacija juniorska. Koju ovoga ljeta očekuju veliki izazovi, najprije lipenjske pripreme na Floridi, potom švicarske kvalifikacije i to drugi krug za nastup na europskoj smotri na kojoj hrvatska ženska juniorska reprezentacija nije sudjelovala od 2008. godine. Znači mislimo da bi trebali proći na europsko prvenstvo koje je u Estoniji, da bi na kraju, znači da bi tamo trebali imati neku značajnu ulogu i da bi se trebali pokazati u dobrom svjetlu. Kako doći do Estonije? Pa do Estonije ćemo doći preko Nizozemske, Grčke i Švicarske. Po završetku, nadamo se uspješne reprezentativne akcije, Dinka i klubske suigračice kreću s novim klubskim obvezama. Da, u kolovozu počinju klubske pripreme, kreće se novu sezonu, eto četvrti smo državi, nadamo se da će ekipa od prošle godine opstati da bi mogli još bolji rezultat napraviti. Izgled ekipe još nije definiran. Očekuje se kako će jezgra uspješnog, ali i razvojnog sastava ostati na okupu, što bi bio jamac nove Vibrobetonove uspješnice sljedeće sezone. Moguće su do duše i kojekakva iznenađenja, nekakav izlazni transfer o kojem se sve glasnije govori, primjerice onaj Dinke Kulić u Zagrebačku Mladost. Pa ja ne bi o tome, to je najbolje s klubom, meni što klub da, ja mislim da je meni ovdje isto dosta dobro, kod kuće sam u svom klubu i ovdje sam već nešto stekla. Stekla je simpatije publike, ali i respekt kod suparnika. Vinkovci su drugu godinu zaredom domaćin državnog prvenstva školskih sportskih društava 5. i 6. razreda osnovnih škola. Svečano otvaranje upriličeno je sinoć u sportskoj dvorani Lenije, a tijekom današnjeg dana na sportskim se borilištima natjecalo 450 sudionika iz 14 hrvatskih županija. Natjecanja su se održala u 5 sportova, futsalu, košarci, rukometu, odbojci i atletici. Nastupile su po 4 najbolje ekipe iz izlučnih regionalnih nadmetanja, a u polufinalu košarkaškog za dječake, osnovna škola Šimuna Kožičića Benje iz Zadra poražena je od križevačke osnovne škole Vladimira Nazora. Pa na početku je bilo nešto napeto, ali na kraju u drugoj četvrtini smo nama napravili razliku i tu smo mi pali. Jeste razočarani, tužni? Pa jesu. U križevačkom taboru naravno posve drugačije raspoloženje. Super smo odigrali, ali trebamo ispraviti greške i mogli smo više pobijediti da smo igrali kako treba. Koje su to greške bile? Pa gubljenje lopte, bacanje lopta u bunjar i tako dalje. U finalu što će biti, možemo pretpostaviti? Pa mislim da to moramo dobiti. Nadam se da ćemo biti prvaci države. Ipak nisu postali, u finalu su od križevačkih osnovnoškolaca uspješniji bili vršnjaci iz Osječke osnovne škole Franje Krežme. U ženskoj košarci pobijedila je Zagrebačka osnovna škola Trnsko, u muškoj atletici Bogumil Toni iz Samobora, u ženskoj Novi Marof, u futsalu Splitski Pojišan, u muškom rukometu Ludbreg, a u ženskom rukometu ekipa osnovne škole Matije Antuna Reljkovića iz Cerne.